birthday question with the committee. We try to take the rules wrong. We try to change our diet in time to avoid the God that we hear it up with Jesus and God is a poor item. We pray God's goodness to our vision, that God should be to us, yes, it's all that's yes, yes. Kume, jesi li pripremi svoja protiv ovog ljepšu u njihovoj želeći? Proko kršćanska zajednica prima srpku radošću. Njen za time za mene znakom križa. A poslije mene tvoj čite rote i kumovi znamo ti si znao Krista Spasitelja u Kristu gospodinu našemu. Amen. Daj da bez zapreke težimo za obećanim dobrima.
Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralje jedinstvo Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitam knjige mudrosti. Sad je svi pred tobom, Gospodine, kao srce draga na desni i kao kape jutarnje rose, što se spušta na zemlji. Ali nisi milostiv svima, jer možeš sve. I kroz prste gledaš na lijeke ljudima, da bi se pokajali. Jer ti ljubiš sva bića i ne mrziš nijedno koje si stvorio. Jer da si što odmrzio, ne bi ga ni stvorio. A kako bi išta moglo postojati, ako ti ne bi htio ili se održati, ako ga ti nisi u život pozvao. Ali ti štediš sve, jer sve je tvoje, Gospodaru, ljubitelju života. I tvoje nesmrti duhu svemu. Blago kažnjavaš prestupnike, korišiš i opominješ za vrijeme njihove, da se ostave zloče i da se upaju u tebe, Gospodine. Riječ Gospodina. Blagosiljaš u ime tvoje dovijeka, Bože, kralju moj. Blagosiljaš u ime tvoje dovijeka, Bože, kralju moj. Slavit ću te, Bože, kralju moj, ime ću tvoje blagosiljati u ime dovijeka, svaki ću dan tebe slaviti, ime ću tvoje hvaliti u ime i dovijeka. Blagosiljaš u ime tvoje dovijeka, Bože, kralju moj. Milostiv je i milosrdan Gospodin, spor na srčku bogat dobrotom. Gospodin je dobar svima, milosrdan svim dijelima svojim. Blagosiljaš u ime tvoje dovijeka, Bože, kralju moj. Čitanje druge poslanice Svetog Pavla apostola Sukinjanima. Braćo, uvijek molimo za vas da vas Bog, naš učeni dostojnima poziva i snažno dovede do punine svakako vaše nastojanje oko dobra i djelo vaše vjere. Te da se proslavi ime Gospodina našega Isusa u vama i mi u njemu, po milosti Boga našega i Gospodina Isusa Hrista. A radi dolaska Gospodina našega Isusa Hrista i naše okupljanje oko njega, molim vas, braćo, ne dajte se brzo pokolebati u svom shvaćanju, niti uznemiriti, ni nekim duhom, ni nekom riječi, ni nekim tobože našim pismom, kao da će, eto sad na dan Gospodin. Riječ Gospodine. Otče naprijed popet se na smrku da ga vidi,
jer on to nema poruči. Pa Isus dođe na to mjesto, pogleda gore i reče, Zakeju, žurno sidi, danas mi proboravite u tvojoj kući. On žurno sidje i primi ga sav radostan. A svi koji to riješe, završi moment, čovjeku se i vječniku svratio. A Zakej ustao i reče, Gospode, evo, Gospode, provodcu svog imanja dajem siromasima, nego što je Boga u čemu prevelio, vraćam četvorostru. Reče mu na to Isus, danas je došao spasiti ove kući, jer je i on sin Abrahamov. Da sin čovjeki dođe potražiti i spasiti izgubljeno. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Izvolite sjeti. Kako čitamo, braće i sestre, u Svetom pismu, Isus u njegovim crvenicima pregovarali što se druži upravo sa umitiranim ljudima. Dođe s njim čovječki, jede i pije, a vi velite sve izjednice i pijanice prijatelja carinika i grešnika. Takav jedan je bio znan carinik i Zakej. Vrlo bogat i mučan čovjek, kako navodi Sveto pismo. Iako nije bio bolestan, može se reći da je u susretu s Isusom Hristom bio iscijeljen. O kakvoj bolesti ovdje riječ postavlja se danas svima na pitanje. Zakej je bio izgubljen. Njegovo bogatstvo stečeno je na nepravedan i nepošten način, nažalost, kao je danas kod mnogih. Kako je bio glavni nacarnik, on je visoki položaj iskoristio za osobni profit. Obogatio se na račun drugih osoba. Zakej se klanja i služi Bogu novca. Zbog svega toga pobože da ljudi vjerojatno su odbacili i jednostavno otpisali. On je grešnik, netko koga se treba proleti i koga treba izbjegavati u zemljenom životu. I tako je Zakej živio u materijalnom blagostanju, ali izoliran od zajednice ljudi. A najgora stvar kada se neko izolira. Negdje duboko u sebi sve je to potisno, ali ga je strašno mučio ta osjećaj izoliranosti. U njemu se odjedno braće i sestre rađa želja vidjeti Isusa, ali nije mogao od mnoštva naroda jer je bio maloga rasa. Tato potrži naprijed, uspe se na njenu smoku da ga vidi, jer tuda je malo proći sam Isus. Komodno mi smo rekli neobičan pristup, dobar čovjek uspjenje se na stavu, kako je mogao vidjeti čovjeka koji prolazi upravo gradom okružen mnoštvom. Tada Isus preuzima inicijativu. Vidi unutarnju potrebu ovog čovjeka koji živi u sjeni smrti. Zakeju, siđi žurno da nas ne boraviti u tvojoj kući. Isus u znatiželji Zakeja prepoznaje upravo njegovu ljubav u nevolju. On stiže brzo, te ga svećenje primi od sebe gospod. Ne znamo sve to pismo ne navodi o čemu su u kući upravo razgovarali. Odmah je samo Isus toga susreta. Zakej je otvorio svoje srce, ne želi se više bojati na račun drugih ljudi, spremno je svima dogledati na nesenu štetu. Smrtonosan otrok pokrete, više nema da njime. On je postao slobodan čovjek. Dijeli drugima materne stvari, prešao je i smrti u život. Istova naroženost i naroženost potrebe je upravo na obraćenje. Zakej se pokazuje pred ljudima kao iscijeljeni čovjek. Isus utvrđuje njegovo ozdravljenje. Danas je došlo spasenje ove kući, jer i on je Abrahamov sin. Isus je došao potražiti ono što je izgubljeno. To je bio
nego obraženi život. Božja mjerila traće sve zbrkamo, kako znamo drugačija su kod ljudskih mjerila. Evanđelist Luka u svojoj propovijedanju ističe dva motiva koja bismo trebali zapaziti, a to je žurba i radost. Zakljaju sići brzo, i on mora žurno sići, kao što je nekoj važna djevica Marija pokitila svoju rodicu zavetu, ili kao što su pastiri na glas anđela, požurili se do jaslica. To je dinamika, što je rekao Luka Božjega, koji potiče sve nas na hitu. I sve se događa u ozračju radosti. Radost želi sve promijeniti. Kada se evanđelje primi otvorena srca, rađa se velika radost i ta se radost upravo dijeli s drugima, jer se ne može se podijeliti sam sa sobom. Sve to vrijedi i dan, braću i sestre, kada se okupljamo na Eucharistijsko slavlje. Svaka nedjelja je posebna nekako dan kada Bog dolazi među nas i poziva nas na obraćanje. Čovjek je sposobno vratiti se ako su istinska obraćenja rijetka. Oni koji su slučivali zakljaja, pozvani su promijeniti način svoga razmišljanja i povjerovati u mogućnost obraćenja. Zakljevi sugrađani su u njemu i dalje gledali grešnog Gnaca Velika, preto je Isus poučio da je imao sin Abrahamov. Posljedica susreta sa spasenjem je upravo promjena stava i pogleda na svijet. Da bi neko mogao doživjeti vraćanje, mora sebe mijenjati, mora sebe mijenjati, ne drugog. Samo sebe, a sebe je, braće i sestre, najteže mijenjati. Kada vam neko postavio pitanje, što je bitno za vjeru? Bitno je to da mijenja stil života. Zatim daje i vraća. Ko otvori Isusa Hrista, a ne mijenja svoje ponašanje, dakle, tako je najobičniji ratac. To ja govorim i za toga stojim. Susret s Bogom. Ne dokazuje se shvaćanje vlastite grešnosti, odbacivanje našeg života i to djelima koja činimo svakom čovjeku potrebu. Dakle, treba pokazati da si se promijenio, a to pokaziva svojim osobnim životom. Bez popravka po životu, braće i sestre, nema uspjeha. Zato da skoda danas, neko može reći što će moj zapet nazad, bio Boga šverc, Boga šverc. Upravo Krist je došao tako. Ja često puta spomenu zgodu sa Zdenca, s onom ženom grešnicom gdje je Krist došao, je susreo Zdenc, kada je pitao godinu. Ono kada je kako ti može da od mene se manje nešto ti godi, kad smo mi ne prijatelji. A on je kada je to vidi muža, da je nema sada se problema, znam. I ona kada je njemu gospode, daj mi tiši te godi. To je daj mi život, da živi. I to onda se ona najviše riječi. Žena, idi ne riječi više, ženom vjera da je tvoja spasa. Za mene nema neke stvari u svijetu upisu. Ista stvar je zatim, idi, vjera da je tvoja spasa. Evo i nama koji izlaže, idimo jer znači naš vjera spasa. I za vršavamo naše razmišljanje. Kad se god zavljuju čovjeka, braće i sestre, ne gleda na njegovu veličinu i na njegovu bogatstvo, nego na veličinu njegove poniznosti. Amen. Vjerujem u jedno tako Boga. Boga sve mogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedinorođenoga Sina Božjega,
rođenog Oca, prije svih vjekova, Boga, Boga, svjetlo, svjetla, pravoga, Boga, pravoga, Boga, rođena, nestvorena, istovita s Ocem, ovome je sve stvoreno, koji je radi nas ljubi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetomu, od Marije Djevice i postao čovjekom, raste također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braće i sestre, prizorimo se Gospod našeg Isusa Hrista na odjevlje koje će primiti milost krštenja, na njegove roditelje, na kuma i na sve koji su već kršteni. Samo odjevlje da ga osjavimo zaista smrti iz krstuća svoja krštenja na novorodiš i prviš svoju crkvu i molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ga krštenjem i potom učiniš vjernim učenikom i sve posoke manđenja molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ga svetim životom preš radostima nebeskog kraljestva molimo te. Gospodine, usliši nas. Za roditelja i roditelja i kuma, za njih po životu domaće primjer vjere molimo te. Gospodine, usliši nas. I za sve nas dobrošu na milost krštenja molimo te. Gospodine, usliši nas. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Ivane Krstelju, moli za nas. Sveti Petre i Pavle, moli za nas. Sveti Roko, moli za nas. Svi sveti Otce Božje, moli te za nas. Svemogući vjekovječni Bože, ti nasvjet posla svoga Sina, do dana od nas moj sotone duha zloči. Čovjek kada dam i odne prinese divno krajstvo tvoje svjetlosti. Smirno te molimo, slobodevo djete nevitočna grijeha, učinjena hranu svoga rečanstva, koja da se njemu Duh Sveti nastane, u Kristu Gospodinu našem. Amen. Branate Sina Krista Spasitelja koji živi i kraljuje u vijeke vijekova. Amen. Molimo se, braće i sestre, da Gospodin Bog se moći da imamo djecu noj život iz vode Duha Svetoga. Molimo te, Gospodine, kako tome Sinu Sinu je puni studena Sina Duha Svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristu kopan usmrt, svim uskrsnom život po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Dragi roditelji i kume, dijete koje je zvano krštenje, primit će po sakramentu krštenja tvoje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ga naste tako odvojiti u vjeri, da se boranski život u njemu očuva od zaraze i grijeha i da iz dana u dan sve više raste. Ako date voćeni vjeru, spremno kreštu zadaću, spremite svoje krštenje, odvršite se grijeha i spojite vjeru Hristišće vjeru crkve koje se vaša djeca krste. Inače, kažem, odbili, da se pita odličati, da taj odričem, ne odričem moć. Ne mogu sad na tvoje odričati, moje. Odričem, vjerujem to. Odriče da se tome odriče. I sve ja sada njegova. Vjera je trgovac i moj Oca smoguća stvrđe neba i zemlje. Vjera je Isusa Hrista, Sina njegova jednog Gospoda našega, Vrlje Marije Djevice, trpio bio pokopan, uskrsnuo sjeti iz desna. Vjera je Duha Svetoga, Svetoga katoličkog, opravstvo svetih, oproštenje grijeha, usluče tijela i život vječni. To je vjera naša, to je vjera crkve, njome se divčimo,
tu ispovedamo pred Isu gospodinu našemu. Amen. Hoćete li da roka primi krst vjere u crkvi, što je sveti žene zdojni smo, doći. Roko, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ajde, što vam rečem, to je dobro da umir kumos žiti jedne na sršteni, da se vam bio mlađi. A po završetku dolazimo sabor. Sabor na vaša da mali drži dijete za vrijeme sakramenta, tako, tako da znate. To je sad jedno spoznajno. Kovata s gospodina Šisa Hrista, sam gledat te odvijek, nama te rodio iz vode Duha Svetoga, on te maže Krišnom spasenja, da se prebrojiš njegovu narodu i ostaneš u Svisa svećenika prve kraja život vječni po Hristu gospodinu našemu. Amen. Sami znate, bili ste kumovi, bili ste i roditelji, hvala Bogu. Prva stvar, svećeni stavlja bijelu panju na dijeti. Ovo neko postoje pitanje, zašto svećeni stavlja baš biru među djete? Dakle, da život ove djeteta bude čist, bijel, kao što vam neđa, da bude nevi cijelog života. Roko poslao s novo stvorenje, Krista se obukao, bila te ova hajena znakom tog dostojanstva, pomalo triječi primjer, sve najbrži, sve sve nebran život vječni po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Kum sada pali svijeću na uskrsnoj svijeći. Dakle, i svjetlo koje je Krist. Dakle, da ova svijeća cijeli život svijeti ovom djetetu, da ide, dakle, za Krist ide pravim putem. Zato se pali svijeća, da je kum drži. Primite svjetlo Kristo, vašoj se vrezi roditelji kumovi povjerovati, da podravate ovo dijete, ovo svjetlo. Djetima je Krist osvijetio, da sve njer živi kao dijete svijeta. Nek ustraje vjernik da sa svima svijetima u nebeskom dvoru one počnu se gospodu kada dođe. Gospodin Isus Krist koji je dao gluhima sluh, a njemima govor, u djelaj doskora možeš primiti njegovu riječ svim ušima ispojiti vjerno Pavlo i slavu Boga, do Boga Otca po Kristu gospodinu našemu. Amen. U Kristu su krstili Krista se obukli. Aleluja, aleluja. Izvolite sjesti, nastavimo dalje sa svetom Oh.
Izdvoj nas, molimo, Gospodine, svita, da mi dosta mir u naše dane,
sigurnosti i nereda, čekajući blaženu nadu, dolaza spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć i vjekove. Gospodin Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir ostavlja, mir on svoj daje. Molimo da daje naše grijehe na vjeru svoje crkve, da je mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Jagranče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagranče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagranče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jagranca Božije koja nam oduzima grijehe svijeta, blagoslovi onima koji su pozvani na gozbu jagrančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krovo, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Gospode, hrani nas i nas nebeskim otajstvom. Molimo te, nek djeli u nama sve snažnije i pripremi nas na ta što obećava po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Izvolite sjesti, pošto to obijesti za ovaj idući tjedan. Blagdani sveci koje častimo u ovom tjednu. Utorak je blagdan svi sveti i svetovima naše. Sveta misa je ovdje u desetipu, a na kraju popodnevu 3 sata povećaja. Popodnevu 3 sata misa na kraju i odrešenje nakon misa sve vjerne i mrtve. Srijedu je spomen svih vjerne i mrtve. Sveta misa je u 8 sati na kraju, a u 10:30 ovdje. Dakle, u kraju u 8 sati, nakon mi se drži na starom putu. I ovdje je u 10:30 sati, mi se i u podne na Žavljuće. Četiri. Sutra si svijetli. Četiri. Četiri. No nema na svi svijetli. Da, u ta Žavljuće, na svi svijetli podne na Žavljuće. Nema, nego na ovaj... U crtvi dana. Dobro, idu to što vam vidim. U četvrtak je spomen svih vjernih mrtvih Franjevačkog reda. U petak je sveti Karlo Ormajski, veliki milanski biskup. Dva doktorata je spravo. A to je nebitno. On je stalno obilazio svoje svećenike u Stutvi. To je malo dobro. On je stalno obilazio svećenike i pomoženje u tom vremenu i o kakvi poteškoće. U petak je dakle imena. Karlo ili Drago, tako da znate, ili Dragice. Dragi, dragi, voli dobro me čestimo imena, dragi našemu i Dragice na svima čestita imena. Ako se ovako poskočio, nije namjerno. I Karlo isto. Karlo isto. Karlo isto. Karlo, po nedelju je mlada nedelja, dakle, poslije misli u godine i blagoslov sa presvjetom. Koje gazimo za svećenička i redovnička zvanja. Nisam, mislim, ništa preskočio. Čestitam roditeljima, dakle, na daru života. Neki da je bila sveta Terezija Avilska, znate koje je bila djete u redu 13. Sveta Katarina Sijenska, velika žena u povijesti crkve, 1378. godina, bila je 25. dijete svoje roditelje. A da ne govorim, malo koja obitelj imala je svoj 10 djeci, malo, na svi osnovi. Malo, kad postavljaš pitanje zašto danas nema djeci, to bi je odgovorio. Ne može se komoditet i križi zajedno. Gdje god ne uzmeš svoj križ, ne bih li to uzmeti. Prema tome, ne bi bolio bi prorok, ne proročki sin, ali za koju godinu pitat ćemo se o čemu ima svećenje da ne budi se pis. To budete sigurno. Gdje ima mušuće, da nema nemušuće. Ja uvijek kažem, pa mi je duplao šta u ruku. Pokojna majka je rekao da tako da budite voli citirati, da je naše roditelj teško je dvaja, to je problem. I vama roditeljima govorim, po ko zna koji puta, molim vas, pazite na djeci. Molim vas. Nemojte da vam djeca žive razulareni i raskalašeni. Prekuće sam naša na internetu, dakle, 15 godina djevojčica, došla sa lijepo sata noći kući, pijana kod majka, 15 godina. Pijana kod majka i kaže, majka, probudla je da je upali internet. Kaže, mati je nemožno. Ona na čašu, puh, mati je upala. Tako i treba još, ja bi još gore učinio, ja. To je skosija, to ćeš ti žati. A sada slijedi pravo su dakle, vidite se na mene.
Gospode, pored sebe, ko ti posobe sigurno od djevice Marije, ti još reći kršćanske majke nadu vjetru života, a zaća njegovog djeca. Dosta se blagosloviti majke ova djeteta. Oni sada zahvaljuju za dobro na početku, dati zajedno s njima zahvaljuju bez prestanka, po Hristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Gospode, pored sebe, ko ti zemaljski život i nebeske lječe izobilja. Dosta blagosloviti oca ova djeteta. Daj da zajedno sa svojom suprugom, riječi, primjerom, bude svojom djetko prvi se dopjeri u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Gospode Bože srnu kući, ti si nas iz vode i duha svijeta na vječan život rodio. Blagoslovi da rečemo rukom svog kuma i sve vjernike, da uvijek i svakda budu živi udovi svoga naroda i svojim narodima za našu Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. I blagoslovi da se vam kući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Dobar te. Hvala, hvala.